Nalazimo se trenutno u jednom intenzivnom zasadu šljive. Evo možete vidjeti na ovome našem primjeru na stablu koje je zahvaćeno usred neadekvatne zaštite sa monilijom. Evo sada ćemo da pogledamo srž, kako srž. Evo vidite ovdje da je i srž čak zahvaćena i iz tog razloga izbacujemo, prevodimo na neku spoljnu granu ako postoji do zdravog dijela. Evo i ovdje imamo, moramo izbaciti celu granu do zdravog dijela. Evo ovdje je već situacija mnogo bolja. Evo možete da vidite. Trenutno jedan zasad šljive koji porezujemo.